Da, Dobar dan. dobar dan. Vidim ovdje imate ručno očišćene orahe. Da. Recite, koliko ih imate? Otprilike 3-4 kilograma. Očišćenih. Da, naravno. Jesu oni cijeli ili su ne cijeli? Nije oni cijele, neki polovici, neki četvrtine, tako. Polovice? No, otprilike polovice, da, pa ima svakakih. Ali nije cijele, naravno, kako oni ne mogu biti cijeli kada nije čišćene, evo. A gdje sam ja vas dobio? U Rusiju? Niste dobili Rusiju, nego dobili ste Ruskinju. A, vi ste Ruskinja, a gdje živite? Sad živimo u Zagrebu. A, i kako je biti Ruskinja u Zagrebu? Teško. Teško. Zašto je teško? Duga priča, eto. A otkud ste iz Rusije? Iz Moskve? Nisam iz Moskve. Nego? Dobro poznajete Rusiju. Čujte. Recite, svijet je mali. Kako se zove grad? Vi me ne zovete, jer ne znam ni razgovaram, ni ništa o vama. Pa Bože dragi, pa svijet je mali. Recite, iz kojeg grada? Baš me zanima. Ja sam bio puno puta u Rusiji. Ja sam iz Kazanja. Kako? Kazanj. Kazanj. Da. Vjerovali vi ili ne? Ali ja sam bio u Kazanju, to je na rijeci. Gdje bili? Je Kazanj na rijeci. Na rijeci. Da, da. Vidite da znam. Ja sam vam bio u gradu koji se zove Kirovski. Kirovsk. Tamo sam bio, imao sam ljubavnicu tamo. Baš me ne zanima. Ne zanima vas? Ne zanima. A gospodine, je li vi za oraci ili za nešto drugo? Pa iskreno zovem za nešto drugo. Ne. Iskreno vam rečem doviđenja onda. Zašto?